Pijaca u Tutinu danas je bila bogato snabdjevena, a sunčano vrijeme izmamilo je Tutince. Prema riječima prodavaca, prodaja je malo bolja u poslednje vrijeme. Zelena pijaca je mjesto gdje uvijek možete kupiti svježe i kvalitetno voće i povrće, ali i brojne druge stvari. Iz narednih kadrova pogledajte kako je pijaca danas izgledala.